SDP, stigla je Sabina Glasovac, pa pogledajmo što ona ima za reći na aktualnu pressicu Borisa Jokića. Evo, dobar vam dan, lijepi pozdrav. Vjerojatno svi već znate, članovi ekspertne radne skupine koji su bili zaduženi za provedbu cjelovite kurikularne reforme podnijeli su ostavke, odnosno zatražili od ministra obrazovanja, znanosti i sporta da ih razriješi s te dužnosti. Ja moram u ovom trenutku iskoristiti priliku i javno zahvaliti svim članovima ekspertne radne skupine, svim članovima stručnih radnih skupina, suradnicima na projektu kurikularne reforme, učiteljima, nastavnicima, prijateljima i podupirateljima kurikularne reforme, što su ovih godinu i nešto dana zapravo utkali, unijeli jako puno energije, znanja, stručnosti, iskustva, pa čak i svojih financijskih sredstava kako bi pokrenuli jedan projekt i pokazali da hrvatsko društvo može bolje, da može imati kvalitetnije obrazovanje, a kvalitetnije obrazovanje i zemlja koja cijeni svoje znanje je zapravo jedini način da dođemo do napretka društva. Ja sam sad možda malo i emotivna u ovom trenutku, nemojte mi to zamjeriti, ali zaista mislim da se nakon dugo vremena u Hrvatskoj stvorila jedna grupa ljudi koja je uspjela u Hrvatskoj probuditi nadu. Nadu da Hrvatska može bolje, nadu da hrvatski obrazovni sustav može doživjeti tako nužne promjene. Proširila je optimizam i uspjela je pokrenuti veliki odgojno-obrazovni sustav i postojalo je jako puno ljudi koji su vjerovali u ovu reformu i bili su spremni nakon što se donesu svi kurikularni dokumenti dati cijele sebe da bi osigurali našoj djeci, danas djeci, sutra odgovornim građanima Republike Hrvatske, da budu potpuno obrazovani i spremni za život. Stoga evo ja zahvaljujem još jednom svim ljudima koji su radili na tome i moram reći da im Hrvatska duguje. Nažalost, mi se mjesecima svjedočimo izostanku podrške vladajuće koalicije nastavku provedbe kurikularne reforme. Ta podrška je postojala, međutim ona nikada nije izašla iz sfere deklarativne podrške. Na kraju dogodilo se ono čega smo se svo ovo vrijeme pribojavali. SDP je upozoravao, nemojte zaboraviti, i na sjednici kada se izglasavao program Vlade i svo ovo vrijeme, da zapravo možda ona točka 11 koja se pojavila na klupama saborskih zastupnika, a koja je točno glasila zaustaviti trenutačnu cjelovitu kurikularnu reformu, ipak nije tipfeler. Nego da se pod pritiskom javnosti i pod pritiskom negodovanja zapravo samo promijenio princip na koji će se ovu reformu usporiti, a onda nakon toga i zaustaviti. Ovi ljudi nisu otišli bez veze. Oni su predano radili svoj posao i ovih 5 mjeseci koliko je druga opcija preuzela odgovornost za Hrvatsku i zaista smo mislili i mi u SDP-u koji smo na neki način poduprli ovaj projekt, započeli ovaj projekt, ali na način da smo ga lišili bilo kakvog utjecaja politike, bilo kakve ideologije, bilo kakve vrste pritiska. Dali smo stručnim ljudima da nam daju rješenja što je najbolje za Hrvatsku. Svo ovo vrijeme smo podržavali taj projekt i toga se ne sramimo, nemamo se čega sramiti, možemo biti ponosni što smo našli ljude koji su bili spremni uhvatiti se u koštac sa ovako važnim projektom i sa ovako važnim izazovom. Međutim, politički pritisak, nije se prepoznao zapravo nacionalni interes u ovoj reformi, a to je nažalost jedina reforma koju ova Vlada ima. Ona se naziva reformskom vladom, ali nažalost ovo je jedina ozbiljna reforma koju su mogli nastaviti jer svojih nemaju. Nisu znali prepoznati da je obrazovanje ipak nacionalni interes, da se treba izdići iznad uskih partikularnih političkih interesa, događa se što se dogodilo. Mislim da ove ljude mogu zamijeniti neki drugi ljudi. Ali mislim da je današnjim danom itekako dovedena u pitanje opstojnost cjelovite kurikularne
reforme. Današnji događaj će usporiti proces, a mislim da će ga i zaustaviti. Nekima očito nije u interesu jedna stručna reforma koja u svom središtu ima interes učenika, koja želi dugoročno raditi na napretku Hrvatske. Neki su očito ovu reformu zamislili na način da ona bude politička i kao jedan mehanizam, odnosno instrument nametanja određenih ideologija i svjetonazora. A to, vjerujte, ne želi niti jedan roditelj u ovoj zemlji. Ono što smatramo da ministar Šustar treba učiniti jest da podnese ostavku. Zbog toga jer je jednom odlukom mogao promijeniti budućnost Hrvatske. Mogao je osigurati da se ova reforma nastavi i da Hrvatska iskoristi ovu povijesnu šansu. Imamo čak pravo i pogriješiti. Možda ovi dokumenti nisu savršeni, na njima se moglo raditi. Možda možemo i pogriješiti, možemo greške ispraviti, ali nemamo naprosto ne možemo si dozvoliti taj luksuz da ne činimo ništa i ne možemo više čekati, jer naš obrazovni sustav vapi za obrazovanjem. Znači, ministar Šustar je propustio reagirati. Izgleda da Republika Hrvatska uopće nema ministra obrazovanja. Ima formalnog ministra obrazovanja koji ne donosi nikakve odluke, brani se šutnjom. Imamo ministra čijim resorom i sustavom obrazovanja upravljaju neki drugi, pa kada je već samo formalni ministar, onda očekujemo od njega da formalno i podnese ostavku. Međutim, ne treba sada ovako, iako je ovo zaista, mislim da je jedan tužan trenutak za Hrvatsku, jer se, kažem, ugasio i taj mali tračak nade koji se uspio probuditi u hrvatskom društvu, osvijestiti potrebu za promjenom i ubaciti u taj vagon, vlak promjena velik broj ljudi. Ono što ja mogu reći jest da SDP i dalje ustrajava i borit će se svim sredstvima da se provedu u obrazovnom sustavu nužne reforme, da se našoj djeci omogući jedan sustav u kome će oni ići sa zadovoljstvom, sustav koji će ih pripremati za život ne samo usvajanjem znanja, vještina, nego i određenih vrijednosti, koja će od njih kreirati i formirati slobodno misleće ljude koji znaju donositi zaključke, koji znaju ta znanja koje su u školi usvojili primijeniti u svom životu, koja će se osjećati u punom smislu spremni preuzeti odgovornost za sebe, svoj život, ali sutra i za Hrvatsku. Mislim da bez obzira na ove opstrukcije, bez obzira što je danas struka, optimizam, progresivna Hrvatska i nada u bolju budućnost izgubila pod političkim pritiskom, ideologijom i destrukcijom, mislim da je vrijeme na našoj strani i da će vrlo brzo doći vrijeme kada će ova nesposobna, neprogresivna vlada napustiti kormilo upravljanja državom i prepustiti da ju vode oni koji znaju voditi i imaju jasan zacrtan smjer u kojem ovu zemlju žele voditi. To se isto odnosi i na obrazovni sustav. Evo, hvala vam lijepo, to bi bilo sve. Ako imate pitanja, izvolite. Gospodin Jokić je danas rekao da je zapravo glavni onaj koji obstruira cijelu reformu gospoda iz HRAST-a. Kako vi to komentirate? Ja sam se već u nekoliko javnih istupa vrlo jasno odredila po tom pitanju i rekla sam da postoje određene grupacije u društvu kojima ne odgovara stručna reforma obrazovanja u čijem centru je interes učenika, nego žele zapravo ovu reformu stručnu pretvoriti u političku reformu, izvesti svjetonazorski desant na obrazovni sustav i nametnuti svoju ideologiju i svjetonazor preko leđa naše djece. To je nedopustivo. Hvala. Imamo još jedno pitanje, pa kolega imali pitanje? Isto pitanje. Može onda samo nešto drugo što se može tiče se učenika, to je ovo subvencioniranje prijevoza, imovinski cenzus, koje je vaše mišljenje o tome? Kako bi to trebalo? Pa gledajte, po mom mišljenju treba zadržati postignute i dostignute standarde. Ja znam da to nisu mala financijska sredstva i mi u ministarstvu smo se suočavali s problemima i deficita proračuna i tako dalje, ali
ali nikada nam nije palo na pamet da režemo na pravima učenika i na subvencioniranju prijevoza i nekim drugim pravima. Međutim, u ova 3 mjeseca vidite što se događa. Po prvi put u povijesti studenti ne dobivaju stipendije. Ministarstvo nije u stanju završiti plan razvoja strukovnog obrazovanja i osposobljavanja koji je ključni dokument da bi se povukla ogromna sredstva iz europskih fondova za razvoj strukovnog obrazovanja i osposobljavanja. A utoliko više čudi ta činjenica zbog toga što mi tih sredstava u našem proračunu nemamo za povećanje standarda i ulaganje u tu vrstu obrazovanja. Dokidaju se prava i na ovom subvencioniranju prijevoza, naprosto sve, nažalost, ili se ne čini ništa, ili ono i što se čini radi se na štetu obrazovnog sustava, učenika i roditelja. Nažalost, potpuno obezglavljeno, ministarstvo koje stoji, kada ne stoji vidimo što radi, čini štetu i razbija i ono malo pozitivnih i dostignutih standarda i nema snage staviti interes učenika iznad interesa politike. Formalno u Saboru tražiti glasovanje na povjerenje ministru. Vidjet ćemo hoće li ministar podnijeti ostavku. Hvala lijepo.